gospodin Bilić je rekao da je nemjerljiva važnost za Sesvetski Kraljevac, posebno znači za cijele Sesvete, jer gospodarska vozila će obići cijeli ovaj dio i direktno će se na gospodarsku zonu i dalje prema Dugom Selu i Kraljevcu. 620 metara, ceste spajaju, a znate šta nam je danas najpotrebnije? Gospodarstvo, nova radna mjesta i nadamo se da će u ovoj novoj gospodarskoj zoni uz postojeće korisnike i doći i novih investitora. Evo, toliko. Koliko je sada trajao taj put obilaznicom? Pa nije on puno trajao, ali velim vam, uništavaju se druge ceste i ova cesta će smanjiti posebno taj promet i gospodarskih velikih vozila. I to nam je jako važno. Znači 1.7. se tu vidimo na otvaranju, ja se nadam, i onda ćemo se dobro napiti. Imate neke najave investicija u gospodarskoj zoni? Pa imamo nekakvih najava, posebno ovih ljudi koji u toj gospodarskoj zoni imaju zemljišta. Znači vidjet ćemo, oni pregovaraju, pa nadam se da, evo velim, u sljedećih godinu, dvije novih radnih mjesta, a to nam je ne samo ovdje nego u cijeloj Hrvatskoj najvažnije.